Dok se u Krapinsko-zagorskoj županiji mnogi gradovi i općine bore s koronavirusom, u zagorskim selima na svu sreću situacija je odlična. U zagorskim selima, evo, na svu sreću nismo i nemamo zaraženih od COVID-19 virusa, tako da zapravo smo izuzetno zadovoljni epidemiološkom slikom kako u našoj općini, tako evo i u okolnim općinama gdje zapravo nema zaraženih i to je zapravo evo velika sreća. Mi smo doista sukladno odlukama i naredbama iz županijskog stožera i nacionalnog stožera također da naše lokalne stožere primjenjivali sve mjere. Tu su nam od velike pomoći dobrovoljno vatrogasno društvo Plavić i dobrovoljno vatrogasno društvo Poljana Sutlanska, gdje se zaista obilaze redovito sve javne površine i doista nismo imali nikakva kršenja. Dakle, ljudi su ozbiljno shvatili preporuke, brinu za zdravlje svojih najmilijih i svoje osobno zdravlje, tako da zapravo vjerujem da je to uvelike pridonijelo ovako pozitivnoj slici u našoj općini. Suradnja općine i svih nadležnih službi na visokoj razini, a suradnja s Crvenim križom za svaku je pohvalu, istaknula je načelnica zagorskih sela Ksenija Krivec-Jurak. Redovito se, dakle, naši mještani koji su socijalno ugroženi opskrbljuju i sa namirnicama. Također smo organizirali preko dobrovoljnog vatrogasnog društva i Crvenog križa, pa i mi ovdje na općini, dakle, se uključujemo prema potrebi da se ljudima koji nisu u mogućnosti otići u apoteku, da im se dostavljaju na kućnu adresu lijekovi. Tako da zapravo nije bilo puno zahtjeva, ali svi koji su bili zapravo pozitivno su riješeni i nema nikakvih problema po tom pitanju. Situacija uz koronavirus utjecala je i na proračun općine, ističe načelnica. Kao i sve jedinice lokalne samouprave i mi, dakle, osjećamo da su nam prihodi oslabljeni i slabije se puni proračun, ali evo, spremni smo nositi se sa tim izazovom. Dakle, kako je veli stara poslovica, rastegneš se koliko ti dug krevet, tako ćemo i mi zapravo se rastegnuti u svojim planovima, projektima koliko ćemo moći. Sve što smatramo da nije prioritetno ćemo, dakle, rezati, smanjivati, a neke glavne projekte koji su bitni za naše mještane doista ćemo uložiti sve napore da oni idu dalje. Projekti koji su aplicirani na fondove Europske unije nastavljaju se provoditi. Prema svim naznakama, tu je naš glavni projekt koji je financiran iz fondova Europske unije, dakle, rekonstrukcija društvenog doma koji će uskoro sada biti i završen, dakle, radovi idu u kraju, no obzirom na koronavirus malo se taj rok produžio, ali trebalo bi ići sve svojim hodogramom i on bi do kraja 6. mjeseca trebao biti završen i sredstva, dakle, avans 50% bi nam trebao biti po tehničkom pregledu zapravo i isplaćen. Uveli mjere da oslobađamo, dakle, naše obrtnike koji su morali zatvoriti svoje obrte, da ih oslobađamo plaćanja komunalne naknade dok god te mjere traju. Od drugih zapravo gospodarstvenika, koliko imamo saznanja, dakle, to su strojna obrada Kodrnja, to je odjeća u Miljani, dakle, oni rade i tu je isto sva sreća da zapravo nije trebalo doći do nikakvih mjera niti otpuštanja radnika, jer evo, posla ima i rade i to me izuzetno veseli. A ovi obrtnici što su zapravo nam seoski turizmi i kafići, dakle, oni su zatvoreni i tu svakako da neće ih općina opterećivati, nego će im se izaći u susret. Imamo i saznanja da su isto tako određen broj obrtnika se prijavio na ovu mjeru koju je država propisala, gdje preko Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, dakle, primaju naknade. Tako da zapravo smo s tim mjerama, su svi naši obrtnici, gospodarstvenici na području općine pokriveni. U prošloj godini na području općine Zagorska sela puno toga se napravilo, a planovi za budućnost su u realizaciji. Puno smo planirali i ove godine i evo, moram izraziti zadovoljstvo da i ove godine je trenutno u općini Zagorska sela dosta projekata koji neki su već realizirani, a neki su u procesu realizacije. Svakako su prošlogodišnji izmjena LED rasvjete na području cijele općine, dakle, početak rekonstrukcije društvenog doma, što je zapravo i zadnja
spajanja zgrada u jezgri općine Zagorska sela, što zapravo jednu vizuru cijelog središta mijenja, jer će sve sad zgrade zapravo biti obnovljene, rekonstruirane i automatski samim time za potencijalan turizam zapravo prihvatljive. Ovogodišnji projekti koji su vrijedni spomena su svakako evo završetak, dakle, rekonstrukcije klizišta uz nerazvrstanu cestu kod groblja u Zagorskim selima, gdje je vrijednost radova 300.000 kuna, od toga 200.000 kuna smo dobili apliciranjem na Ministarstvo regionalnog razvoja, ostatak su sredstva iz općinskog proračuna, a trenutno sada imamo, rekla bi, dva veća gradilišta, a radi se o državnoj cesti D229 i to u naselju Harina Zlaka do Bratkovca u dužini od 4 km, gdje ide, dakle, rekonstrukcija ceste, ide novi asfaltni sloj, izrada novih kufera za ugibališta i odvodnja, a vrijednost radova je 4,1 milijun kuna, investitor su Hrvatske ceste. U naselju Plavić također na državnoj cesti je 229, sanira se klizište gdje je vrijednost radova od 1,2 milijuna kuna i to su doista trenutno značajni projekti koji se održavaju na području naše općine, obzirom da doista prometna povezanost i dobra prometna infrastruktura je doista nekakav temelj da se uopće mjesto može razvijati u pozitivnom nekom aspektu. Na Zagorskim bregima smjestila se ova idilična općina. Kada prođe ova situacija uz pandemiju koronavirusa, možda je pravi trenutak da zavirite u ove prekrasne krajeve.